Pa mi već zapravo mjesecima očekujemo i to jasno komuniciramo da se Franu Barbarića smijeni. Zaista je na neki način, mislim, skandalozno je da premijer tvrdi da je njegova stvar što na čelu firme koja je u potpunosti jedna od strateških firmi, dakle u potpunosti u hrvatskom vlasništvu, ima čovjeka koji evidentno krši zakon za početak sa bespravnom gradnjom. Njemu to nije prvi put, njemu je strateški projekt jedini u zdravstvu vodi čovjek koji ima podignute optužnice, to je Rajković iz Medikola. Dakle, on se takvim ljudima okružuje i prodaje nam priču da je to njegova osobna stvar kako će on tog čovjeka smijeniti. Ono što je poruka zapravo javnosti iz toga je da je on zaista mecena korupcije u Hrvatskoj, on ostavlja ljude koji su pod sumnjom da su počinili kaznena djela na pozicijama moći gdje oni mogu i dalje činiti kaznena djela, mogu utjecati na svjedoke, mogu prikrivati dokaze i tako dalje. Tako da mi naravno i sada, nakon nekoliko mjeseci, očekujemo da premijer smijeni Franu Barbarića. Ako dođe do te smjene, a razlog se navede upravo činjenica da ilegalno gradio na Hvaru, hoće li to staviti opet, odnosno premijer će staviti možda aferu Prince & Sense sa strane, pa reći evo smijenili smo ga i sad se više ne moramo baviti time što je dovelo do afere? Pa mislim, oporba će sigurno i dalje dizati tu temu i nećemo dozvoliti da ona potone, ali to da čovjek ilegalno gradi i da su podignute protiv njega optužnice od državnog odvjetništva, a da je i dalje na čelu takve firme, kao što rekao, kao što im je na čelu strateškog projekta čovjek koji također ima podignute dvije optužnice, to sve govori o ovoj vladi i sve govori o tome kako premijer Plenković vidi tko bi u Hrvatskoj trebao poštivati zakone, a tko ne bi trebao poštivati zakone. Dakle, oni koji su bliski njemu i njegovoj vladi ne trebaju poštivati zakone Republike Hrvatske. Ostali očito trebaju.